Iza nas se nalazi zgrada stare škole, izgrađene 1868. godine. Uspješno je obnavljamo. Vjerujemo da će stara škola biti obnovljena do kraja ove godine. Trenutno smo u fazi uređenja vanjskog pročelja gdje smo stavili prozore i raspisali smo nabavu za drugu fazu uređenja ovih radova, dakle za sve one radove koji su se otkrili nakon što smo počeli raditi određene građevinske radove unutar te zgrade stare škole. To je najveći samostalni projekat obnove javnih zgrada na području općine Petrijanec, mogu reći slobodno i u povijesti općine Petrijanec, vrijedan oko 5 milijuna kuna ukupno. Obnovit ćemo 3 važna usporedna puta prema našem derivacijskom kanalu koje smo napravili metodom hladne reciklaže prošle godine. Ove godine ćemo ih asfaltirati. Taj projekat nam je odobrilo Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja sa 35.000 eura. Projekat je vrijedan oko 120.000 eura. Potpisali smo ugovor za izgradnju rotacijskog parkinga groblja u Petrijancu, 47 parkirnih mjesta. Taj projekat nam financira lokalna akcijska grupa Sjeverozapad i prijavili smo taj projekat isto na sufinanciranje projekata koje se provode u sklopu Europske unije, da još dio prihvatljivih troškova financiramo. Inače, ukupna vrijednost projekta je 81.000 eura. Projektirali smo ulicu Đure Basričeka u Majerju, ishodili smo građevinsku dozvolu, vjerujemo da ćemo to iduće godine i uspješno napraviti. Izradili smo troškovnike za obnovu nekoliko poljskih puteva. Vjerujem da ćemo i to napraviti do kraja ove godine. Provodimo 2 projekta pametnih općina i gradova. Radi se o digitalizaciji javne uprave. U tom se projektu nalaze razni pokazivači brzine, nalaze se i 2 kamere, nalaze se mjerne stanice za mjerenje razine, odnosno kvalitete zraka, odnosno sonde koje ćemo postaviti, i taj nam je projekat sufinanciran sa 40%. Omogućili smo mještanima sakupljanje, odnosno sortiranje smeća na kućnom pragu, ali i korištenje mobilnog reciklažnog dvorišta. Omogućili smo mještanima žute kante za sakupljanje plastike na kućnom pragu. Omogućili smo mještanima 2 zvona za staklenu ambalažu koje se nalaze na području općine, odnosno u dvorištu općine Petrijanec. Zajedno sa tvrtkom Varkom dolazimo do zadnje stepenice provođenja aglomeracije. Varkom za sada će ishoditi uporabnu dozvolu za naselje Nova Petrinečko, Strmec Podravski, Družbinec i dijelom Petrijanec naselje, dok je uporabna dozvola za naselje Zelendvor ishođena. Na kraju želim svim mještanima čestitati Dan općine. Jubilarna 30. obljetnica općine, puno se toga napravilo u povijesti ove općine, bez obzira na stranke, i u skladu naravno sa mogućnostima i proračunom općine Petrijanec mi ćemo nastojati da provedemo sve njihove ideje.